Dobar dan, ja sam Mate Kosor i u ovom videu pokazat ću vam što su to elementarne transformacije na matrici, kako elementarne transformacije utječu na rang i na kraju ćemo u dva primjera izračunati rang matrice uz pomoć elementarnih transformacija. Postoje tri tipa elementarnih transformacija koje se mogu provoditi i na recima i na stupcima, dakle sve skupa šest tipova elementarnih transformacija. Retke ili stupce možemo zamijeniti, dakle izaberemo na primjer dva retka i zamijenimo ih. Ili dva stupca i zamijenimo ih. Možemo množiti neki redak brojem, na primjer sa 5, ili neki stupac sa brojem, na primjer sa 2. Bitno je da taj broj s kojim množimo bude različit od nule. I treći tip elementarnih transformacija je da izaberemo jedan redak i dodamo ga drugom retku. Ili da izaberemo jedan stupac i dodamo ga drugom stupcu. Matrice koje dobivamo ovakvim elementarnim transformacijama nazivamo slične matrice. Pokazat ću vam, s obzirom da se rang ne mijenja kod provođenja elementarnih transformacija, ove procedure elementarnih transformacija mogu nam poslužiti da izračunamo rang matrice. Pogledajmo sad to malo detaljnije. Ovdje sam popisao svih šest elementarnih transformacija i označio sam ih ovim oznakama. 1R znači zamjena dva retka matrice, 1S zamjena dva stupca matrice, 2R znači množenje jednog retka matrice brojem različitim od nule, 2S znači množenje jednog stupca matrice brojem različitim od nule, 3R znači dodavanje jednog retka matrice drugom retku matrice. I pritom ovaj redak koji dodajem mogu eventualno pomnožiti nekim brojem. 3S znači dodavanje jednog stupca matrice drugom stupcu matrice. Pritom eventualno mogu taj stupac koji dodajem pomnožiti nekim brojem. Kao što sam u uvodu istaknuo, matrice koje dobijem ovakvim elementarnim transformacijama nazivaju se slične matrice. Neki ih nazivaju ekvivalentnim matricama, ja ne volim taj izraz. A ta sličnost među matricama, dakle ako su dvije matrice slične, A i B, mogu označiti ovako s ovim valovitom crtom. Dakle, A je slično sa B, to znači A se može dobiti preko B uz pomoć elementarnih transformacija i obratno. Pokazat ću vam ove elementarne transformacije na primjerima, gdje ću početi od ove tu matrice, dosta jednostavne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je 3 puta 3 matrica, dakle kvadratna matrica reda 3. Mogu je označiti sa A. Sad ću vam pokazati, na primjer, kako izgleda elementarna transformacija 1R. Gdje ću zamijeniti prva dva retka matrice. Označit ću na matrici ovako. Rezultat koji se dobije bit će matrica koja u prvom retku sad ima stari drugi redak, 4, 5, 6, a u drugom redku stari prvi redak, dakle 1, 2, 3. Treći redak ostaje isti. Zatim ću vam pokazati elementarnu transformaciju 1S na ovoj matrici koju sam dobio. Zamijenit ću, na primjer, prvi i treći stupac. Dobit ću sličnu matricu koja izgleda ovako. Sad će na prvom stupcu biti 6, 3, 9. U drugom stupcu će biti opet 5, 2, 8, dakle on se nije promijenio. U trećem stupcu sad imamo 4, 1, 7. Sljedeće pokazat ću vam elementarnu transformaciju tipa 2R. Dakle, množenje jednog retka matrice sa nekim brojem različitim od nule. Pogledajte, izabrat ću drugi redak i pomnožit ću ga sa minus 2. Dakle, ovo je primjer transformacije 2R. Mogu ga naznačiti na matrici na ovaj način. Zapisat ću redak 2 puta minus 2. U matrici će se promijeniti samo drugi redak, dakle prvi će ostati isti, treći će ostati isti, a u drugom će sad pisati minus 6,
minus 4, minus 2. Sljedeće, pokazat ću vam elementarnu transformaciju 2s. Dakle, pomnožit ću neki stupac matrice sa brojem različitim od 0. Evo recimo izabrat ću prvi stupac i pomnožit ću ga sa jednom trećinom. Dakle, zapisat ću ovako. S1 puta jedna trećina. Dobit ću sličnu matricu koja sad u prvom stupcu ima 2, minus 2, 3, a drugi i treći stupac ostaju isti. Sljedeće, pokazat ću vam elementarnu transformaciju 3R. Dakle, dodat ću jedan redak matrice drugom. Uz eventualno mogu i pomnožiti taj redak koji dodajem nekim brojem. U ovom slučaju neću množiti nekim brojem, nego ću jednostavno dodati drugi redak prvom. Dakle, naznačit ću ovako R1 plus R2. Dakle, dodajem prvom redku drugi. Rezultat će biti takav da treći redak ostaje isti, drugi redak isto ostaje isti, jedino se mijenja prvi redak kojem dodajem ovaj drugi. Pogledajte, znači imate ću 2 plus minus 2, to je 0, 5 minus 4, to će biti 1, i 4 minus 2, to je 2. I na kraju pokazat ću vam zadnji preostali tip elementarne transformacije 3s. Dakle, dodavanje jednog stupca drugom uz eventualno množenje nekim brojem. Evo ja ću odabrati drugi stupac, ispričavam se, i njemu ću dodati minus 2 prva stupca. Znači ovako, uz faktor minus 2. Što to znači? Prvi će stupac ostati isti, jer prvi dodajem drugom, ali prvi ostavljam na mjestu. Drugi će se promijeniti, jer sam prvi dodao drugom, a treći stupac isto tako ostaje isti. Pogledajmo kako se mijenja drugi stupac. Drugom stupcu, dakle, dodajem minus 2 puta prvi stupac. Dakle, na svakom od ovih unosa, gdje je stajalo 1, minus 4 i 8, dodat ću minus 2 puta odgovarajući unos iz prvog stupca. Dakle, minus 2 puta 0, minus 2 puta minus 2 i minus 2 puta 3. Ajmo element po element. Jedinici dodajem minus 2 puta 0, rezultat je 1. Minus četvorki dodajem minus 2 puta minus 2, dakle minus 4 plus 4 je 0. I na kraju osmici dodajem minus 2 puta 3, 8 minus 6 je 2. Sljedeće ću vam pokazati kako možemo iskoristiti ove elementarne transformacije za računanje ranga matrice. Ovdje je naveden teorem koji se koristi. Teorem glasi, slične matrice imaju isti rang. Dokaz ću ostaviti za kasnije, možete kliknuti ovdje gdje piše dokaz i prebacit će vas na novi video u kojem dokazujemo ovaj teorem. A sada da vidimo kako možemo iskoristiti ovu tvrdnju da slične matrice imaju isti rang. Slične matrice znači matrice koje se dobiju elementarnim transformacijama jedna iz druge. Što su elementarne transformacije? Dakle, recima i stupcima mogu mijenjati mjesta, mogu retke ili stupce množiti brojem i mogu za retke ili stupce dodavati jedan redak drugom ili jedan stupac drugom. I cijelo to vrijeme matrice ostaju slične, dakle rang se ne mijenja. Ideja je ispremiješati ću tu matricu uz pomoć elementarnih transformacija, baš kako mi odgovara da ispadne što jednostavnija i da mi na kraju bude sasvim jednostavno odrediti rang iz one zadnje matrice. S obzirom da na kraju ću dobiti jednostavnu matricu koja je lako odrediti rang, a ona je dobivena iz pomoć elementarnih transformacija od prve matrice, elementarne transformacije čuvaju rang jer su matrice slične, slične matrice imaju isti rang, kaže ovaj teorem. Na kraju će mi rang one posljednje matrice biti jednak rangu one prve matrice. I onda mi je lako zaključiti koji je rang te prve matrice.
Ajmo vidjeti ovaj primjer, dosta jednostavan opet. Matrica je ona stara, a je jednako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Želim to ispremiješati, tako da na kraju dobijem nešto vrlo jednostavno. Što je to vrlo jednostavno? Pa na kraju želim dobiti u ovim stupcima baš koordinatne vektore. Ili eventualno nul vektore. Dakle, želim na dijagonali imati jedinice ili eventualno nule, a van dijagonale zasigurno da budu sve nule. Jel se to može postići? Pa, pokazat ću vam kako. Pogledajte, izabrati ću ovdje prvi element, ovu jedinicu gore lijevo, i uz pomoć te jedinice poništit ću ove sve elemente koji su u preostale elemente u prvom redku i prvom stupcu. Što ću napraviti? Pa mogu bi ovako. Dodati ću drugom redku, redku 2, minus 4, redka 1. Tako da od ove četvorke postane 0. I redku 3 ću dodati minus 7, redaka 1. Što se dobije? Prvi redak ostaje isti. U drugom redku sada imam 4 minus 4 jedinice iz prvog redka, to je 0. Na drugom mjestu imam peticu. Petica minus 4 dvice iz prvog redka, to je minus 3. 6 na kraju minus 4 trice iz prvog redka na odgovarajućem mjestu. 4 puta 3 je 12, dakle minus 12, 6 minus 12 je minus 6. Sada dodajem trećem redku minus 7 prvih redaka. Dakle, sedmici dodajem minus 7 jedinica, rezultat je 0. Osmici dodajem minus 7 dvica, dakle 8 minus 14, to je minus 6. I na kraju, devetki dodajem minus 7 trica. Minus 7 puta 3 je 21. 9 minus 21 je minus 12. Dobro, sad ću iskoristiti opet ovu jedinicu, kao što sam rekao, da poništim i ostale elemente u prvom stupcu, u prvom redku, ispričavam se. Da vidimo, dodati ću stupcu broj 2, dodati ću minus 2 prva stupca. Zašto dodajem minus 2 prva stupca? Jer ovu dvicu mogu poništiti sa minus 2 jedinice. A stupcu 3 dodati ću minus 3 stupca 1, jer ovu tricu mogu poništiti sa minus 3 jedinice. Označit ću da ono što dobijem je slična matrica, jer se dobila elementarnim transformacijama. Prvi stupac se nije promijenio. U drugom stupcu sad na prvom mjestu imam 2 minus 2 jedinice, to je 0. Zatim minus 3 minus 2 nule ostaje minus 3. Minus 6 minus 2 nule ostaje minus 6. U trećem stupcu na prvom mjestu je stajala trica, ali sad toj trici dodaje minus 3 jedinice iz prvog stupca. 3 minus 3 je 0. Minus šestici dodaje minus 3 nule, dakle rezultat je opet minus 6. I minus 12-tici dodajem minus 3 nule, pa je rezultat opet minus 12. Vidite koliko sam već nula dobio. Još samo trebam dobiti nule na ovom i ovom mjestu. Kako ću to napraviti? Pa, najlakše bi mi bilo uzeti sljedeći dijagonalni element, to je minus 3. I kao što sam na početku poništavao elemente van dijagonale u prvom stupcu i redku sa jedinicom, tako bi sad želio. Pa ću naštimati da ovdje umjesto minus 3 stoji 1. To mogu napraviti tako da pomnožim redak 2 sa minus 1 trećinom. Što ću dobiti? Prvi redak ostaje isti. Treći redak također ostaje isti. A u drugom redku sad imam 0 puta minus 1 trećina je 0,
minus 3 puta minus 1 trećina je 1 i minus 6 puta minus 1 trećina je 2. Dobro, evo tu mi je moj takozvani pivot, odnosno jedinica na dijagonali. I sada ću s tom jedinicom poništiti ovu minus šesticu i dvicu. Prvo minus šesticu. Da bi to napravio, retku 3 dodati ću plus 6 redaka 2. Rezultat je sljedeći. Prvi redak ostaje isti. Treći redak, ispričavam se, drugi redak ostaje isti, jer samo treći, vidite, mijenjam. A u trećem retku 6 drugih dodajem. Nuli dodajem 6 nula iz drugog retka, pa je to 0. Minus šestici dodajem 6 jedinica iz drugog retka, pa je rezultat 0. I minus dvanaestici dodajem 6 dvica iz drugog retka, rezultat je 0. Dobro, još mi samo smeta ova dvica ovdje. Inače sam postigao, pogledajte, skoro sve nule van glavne dijagonale. Samo ta dvica smeta. Da bi nju još makao, poslužit ću se sljedećom elementarnom transformacijom, a to je da stupcu 3 dodam minus 2 stupca 2. Pri tome se neće promijeniti niti prvi stupac, niti drugi stupac. A u trećem stupcu ću dobiti na prvom mjestu nuli, dodajem nula, ispričavam se nuli, ovo je tu, dodajem minus dvije nule koje se nalaze na odgovarajućem mjestu u drugom stupcu. Dakle, rezultat je nula. Dvici dodajem minus dvije jedinice iz drugog stupca na odgovarajućem mjestu. 2 minus 2 je 0. I ovaj trećoj element koji je tu 0, nuli dodajem minus 2 nule, rezultat je 0. Pogledajte, ova matrica na kraju je slična prethodnoj, koja je slična prethodnoj, koja je slična prethodnoj, koja je slična prethodnoj. Dakle, sve te matrice imaju isti rang. A ova treća matrica, koji je njen rang? Pa to je očigledno. Imamo dva koordinatna vektora i nul vektor. Ovaj nul vektor ne doprinosi ništa rangu, znači rang od ove matrice završne je jednak 2. Kako je rang završne matrice jednak rangu polazne matrice, zaključujemo rang od polazne matrice je jednak 2. Da još malo vježbam zajedno s vama, izračunati ću rang ove ovdje matrice koju sam označio slovom B. Slijedim istu proceduru. Želim ići po dijagonalnim elementima, jedan po jedan pokušati postaviti na jedinicu. Ta jedinica će biti pivot uz pomoć koje ću pokušati poništiti sve ostale elemente u tom istom stupcu i retku. Pa krenimo. Što treba napraviti da poništimo elemente u prvom stupcu koji su ispod jedinice? Pa napravit ću sljedeće. Retku 2 dodat ću plus 2 retka 1. Na taj način će ova jedinica biti pomnožena sa 2. Kad se doda minus 2, dobit ću 0. I retku 3 dodat ću minus 7 redaka 1. Na taj način će ova jedinica biti pomnožena s minus 7 i dodana retku 3. Kad primijenim ove dvije elementarne transformacije na matrici, dobit ću sljedeću matricu. Pogledajte, prvi redak se nije promijenio, a drugi i treći redak su se promijenili, tako da je sad u novom drugom retku zbroj starog drugog retka i dva prva retka. A u trećem novom retku je zbroj starog trećeg retka i minus 7 onog što je prije bilo u prvom retku. Da vidimo, sada ovdje imamo nule ispod jedinice, a još bi htjeli dobiti nule na ovim mjestima u prvom retku. Možemo opet iskoristiti pivot. Na dva mjesta već jesu nule, pa se zato ne trebam brinuti. Sve što trebam napraviti je provesti elementarnu transformaciju pri kojoj ću stupcu trećem dodati stupac prvi. Nakon što to napravim, dobit ću sljedeće. I sada imam nule u prvom retku i stupcu van dijagonale, a na dijagonali stoji ova jedinica. Sljedeće što želim, želim dobiti na drugom dijagonalnom elementu jedinicu. To mi je najlakše napraviti tako da zamijenim
prvi, ispričavam se, drugi i treći redak. Nakon zamjene dobiti ću sljedeće. I sada mogu iskoristiti jedinicu na pivotu da poništim preostale ne nule u drugom retku. Dakle, ovu 15-icu i ovu 9-ku. U drugom stupcu već imam osigurano da su sve nule van glavne dijagonale. Pa da vidimo što treba napraviti. Stupcu 3 dodat ću minus 15 stupaca 1. A stupcu 4 dodati ću minus 9 stupaca, ispričavam se, stupca 2 treba dodati. Znači u stupcu 2 je pivot. S ovom jedinicom želim poništiti ovu 15-icu. Dakle, minus 15 jedinica i stupca 2 će je poništiti. Slično tako za 9-ku. Kad provedem ove dvije navedene elementarne transformacije, dobiti ću sljedeću matricu u kojoj u drugom retku i u drugom stupcu van dijagonale stoje samo nule. Prelazim na sljedeći dijagonalni element, to je ova minus jedinica. Želio bih tu dobiti pivot jedinicu, zbog toga ću pomnožiti redak treći sa minus 1. I dobiti ću sljedeću matricu u kojoj mi je preostao samo još jedan element različit od nule van dijagonale. A to je ova ovdje jedinica. Iskoristit ću treći pivot, ovu jedinicu, da poništim plavom označenu jedinicu van dijagonale. I to tako što ću stupcu 4 dodati minus 1 stupac 3. Na taj način ću iskoristiti jedinicu u pivotu da poništim ovu plavu jedinicu. Nakon provedene elementarne transformacije dobiti ću sljedeću matricu u kojoj su mi preostali elementi različite od nule samo na glavnoj dijagonali, a van dijagonale su samo nule. Sada je jasno očitati rang. Naime, ova završna matrica ima tri koordinatna vektora i jedan nul vektor. Nul vektor ne doprinosi rangu, prema tome rang od ove završne matrice je 3. S obzirom da je završna matrica slična ovoj polaznoj matrici B, zaključujem da je rang od matrice B također 3. Toliko za sada, nadam se da vam se sviđa. Uvijek možete zavrtiti video ponovo i vidjeti, ponoviti onaj dio koji vam možda nije bio jasan iz prve. Ako vam još uvijek nešto nije jasno, pitajte u komentarima. Do sljedećeg susreta, pozdrav!